Sazvali smo ovu konferenciju za medije kako bismo odgovorili na pitanje tko je odgovoran za nestvarno sporu obnovu, kako ju je nazvao sam premijer Plenković. Jasno je ko je odgovoran, onaj ko je imenovao tri ministra, dakle od potresa na Banovini imali smo tri ministra, Štromara, Horvata i Paladinu. Imali smo dva ravnatelja fonda. Što se tiče obnove, imamo ukupno 6 novoizgrađenih objekata na Banovini i uistinu je dobru ocjenu posla svoje vlade dao premijer Plenković da se radi o nestvarno sporoj obnovi i odgovornost je isključivo njegova, dakle njega koji je birao sve te ministre, koji je postavio oba ravnatelja fonda, oba šefa fonda za obnovu. I ja sam već prije 2 dana, a evo ovdje sada i službeno to najavljujem, da ćemo otvoriti razgovore unutar opozicije kako bi se pokrenula inicijativa za opoziv ministra Paladine. Zašto ministra Paladine, a rekao sam da je za izostanak obnove i za nestvarno sporu obnovu kriv premijer Plenković? Upravo zato kako bismo ga podsjetili da je ne tako davno on predlagao ministra Paladinu, a mi smo kao oporba upozoravali da to nije dobar izbor. I zbog onih afera i repova koje se vežu uz ministra Paladinu, ali i zbog činjenice da se on ovakvim poslom nije bavio. Premijer nas je uvjeravao da će ovaj njegov treći izbor biti taj koji će pokrenuti tu obnovu, ništa se nije dogodilo i želimo ga dovući ovdje u Hrvatski sabor i postaviti mu pitanje, dakle, zašto je inzistirao na svim tim ljudima, smatrali se odgovorni zbog situacije na Banovini, a i želimo iskoristiti jednu takvu inicijativu kako bismo dodatno stvorili pritisak na vladu da se neke stvari pokrenu. Ja mislim da trenutno mediji rade jako dobar posao, da je fokus na Banovini i 2 godine nakon potresa, što i treba biti jer ljudi evo treću zimu dočekuju u kontejnerima, dakle ovo je treća nova godina koju će ljudi na Banovini čekati van svojih kuća i to je nešto s čim se nećemo i ne želimo pomiriti. Ono što želim isto tako ovdje reći, ne vjerujemo da nakon godine u kojoj smo imali nekakav, ajmo reći, gospodarski rast koji je do duše uslijedio nakon onog pada koji je bio uslijed onih zatvaranja i epidemije, ništa se nije dogodilo oko obnove. A cijela Hrvatska je bila spremna na to da vlada izdvoji ne znam kolika sredstva za obnovu.